Bila mu je najvjernija suradnica, sve prisutna, ali u sjeni svaki put uredno klimala glavom i izvršavala sve što je bilo potrebno. Ajde neka vodi, gdje je Stanko? Ja znam, tu je, tu su. Jadranka Kosor s Ivom Sanaderom proputovala je zemlju uzduž i poprijeko. Otvarali su domove za starije, posjećivali napuštenu djecu, šaputali na sjednicama vlade, pjevali na predizbornim skupovima. Mi imamo jedan brend koji je uvijek dobitna kombinacija. A to je Ivo Sanader. Naravno. Pozicija Jadranke Kosor je vrlo čvrsta u stranci. Za iskazanu vjernost Sanader je dao da vodi mega ministarstvo, postavio ju i za potpredsjednicu vlade, ali i slao da rješava najdelikatnije i nezahvalne poslove. Mogu reći da je stajalište vlade uvijek u svakom trenutku da, naravno, institucija pravna država radi svoj posao. Modna usklađenost bila je istaknuta i kad je prisutna bila Sanaderova supruga Mirjana. A onda je došao 1. srpnja, on je napustio zemlju bez objašnjenja. Ja sam svoju dionicu odradio, sad je vrijeme za druge. I sve svoje funkcije prepustio njoj. Dragi prijatelju, dragi Ivo, dragi prijatelju, dragi predsjedniče, neću te razočarati, dragi moj prijatelju, dragi Ivo. Imam apsolutno povjerenje, ona će biti sjajna premijerka. Da, ovaj mi čuva zdravlje, ovaj kasu. I dok je nova premijerka počela obavljati svoje dužnosti i dok je rasla popularnost, on se vratio. Svoju statutarnu ulogu počasnog predsjednika Hrvatske demokratske zajednice sa svim dužnostima i pravima od danas ću u potpunosti aktivirati. I počeo je rat. Uže vodstvo stranke je predložilo, a predsjedništvo donijelo odluku o brisanju dr. Ive Sanadera iz članstva Hrvatske demokratske zajednice. Krenule su i korupcijske istrage, a uvijek bi nekako isplivalo Sanaderovo ime. Ubrzo se vratio i prozvao premijerku svjedočeći na povjerenstvu za INU. Ko po drugim jamu kopa, sam pada u nju. To je ozbiljna prijetnja. Dobro jutro. Nedavno je aktivirao mandat u Saboru, o njezinom nepovjerenju nije glasovao, ali ju je jučer opet napao. Koja je u javnosti izgubila potporu i koja se, što se sad vidi, praktički pokazala da nije sposobna voditi vladu. Na najnovije optužbe premijerka mu još nije odgovorila. Dovoljno je samo sjetiti se njezinih riječi kad je preuzimala njegovu funkciju. Mi smo, Ivo Sanader i ja, kroz sve ove godine postali istinski i pravi prijatelji. On je jedan i jedinstven.